Božja pravedna narav je jedinstvena. I Bog izražava svoju pravednu narav na jedinstvene načine i principe. Ne radi kontrole ljudi ili događaja i nitko ne može promijeniti njegove ideje ili misli ili mu reći da ide drugim putem. To je jedinstvena priroda stvoriteljeve pravedne naravi. Božja pravedna narav. Da, Božja pravedna narav. I Bog sudi postupcima i mislima svih stvorenja kroz svoju pravednu narav. A zatim on dijeli gnjev ili daje milost i nitko ne može promijeniti njegovu milost ili ljutnju. I samo njegova bit može odlučiti na ovaj način. To je jedinstvena priroda stvoriteljeve pravedne naravi. Božja pravedna narav. Da, Božja pravedna narav. Božja pravedna narav, sveta i jedinstvena. Nitko to ne može prekršiti ili dovesti u pitanje. Nitko to ne može posjedovati, bilo da je stvoreno ili ne. Božji gnjev je svet, ne može se prekršiti. Njegova milost je također iste prirode. To je jedinstvena priroda stvoriteljeve pravedne naravi. Božja pravedna narav. Da, Božja pravedna narav. Nitko ne može zamijeniti Boga u njegovim dijelima, bilo da je stvoren ili ne. Niti mogu uništiti Sodomu ili spasiti Ninivu kao što je Bog učinio. To je jedinstvena priroda stvoriteljeve pravedne naravi. Božja pravedna narav. Da, Božja pravedna narav. Da, Božja pravedna narav. Na temelju riječi Svezak 2. Poznavanje Boga, sam Bog, jedinstveni 2.